A sada u studio uživo Skype-om uključujemo Ivana Ergovića, predsjednika uprave Nexte Grupe. Gospodine Ergović, dobar dan i dobrodošli u studio uživo N1 televizije. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledateljima. Gospodin Ergović, evo otvorimo razgovor sa Hrvatskom udrugom poslodavaca. Vrlo intrigantna tema i dalje aktualna. Dakle, zamjenik direktora HUP-a Bernard Jakelić, kojeg je 15 zaposlenica HUP-a prijavilo za seksualno uznemiravanje, trebao je dobiti otpremninu od čak 900.000 kuna. Mislim da ste vi bili i prvi koji ste otkrili tu cifru. Što se sad dalje dešava s tom otpremninom? Ona je zaustavljena, neće biti isplaćena. Što se događa? Pa mi smo imali prvo sjednicu savjeta na kojoj je bila ta tema i jednostavno sam ja izašao sa tom tezom, nisam bio jedini, da nije prihvatljivo da čovjek koji je zlostavljao žene, mislim on je bio prijavljen za to, da dobije otpremninu tako visoku. Ako je već i dobio sporazumni raskid, po meni bi to bilo za njega sasma dovoljno, a nikako nije prihvatljivo da dobije tako visoku otpremninu i to u situaciji kad naše gospodarstvo zaista krca zbog korona krize i kad su različite i agencije i država i poduzeli različite mjere da se koliko je god moguće pomogne gospodarstvo, da se rastereti, a mi imamo toliko velikom otpremninom. Dobro, dakle, vi ste bili taj koji je inicirao storniranje isplate te otpremnine. Je li ona otkazana u potpunosti? On je, dakle, dobio 150.000 kuna. Što je s ovim ostatkom? Ide li cijela priča na sud? Ili HUP jednostrano raskida taj sporazumni otkaz o radu, odnosno takav dogovor? Što će se točno proceduralno događati? Pa znate što, prvo bih htio reći da je kod nas u upravnim tijelima HUP-a došlo do naknadne pameti. Prvo su pokušali na sve moguće načine zataškati uopće i kolika je otpremnina, tako da ni ja kao bivši predsjednik i član savjeta i vlasnik tvrtke koja ozbiljne novce uplaćuje u HUP nisam mogao dobiti službenu informaciju kolika je to otpremnina. Ovo sam dobio od kolega koji su došli do nje. Sada je odlučeno da se njemu ne isplaćuje daljnja otpremnina. Isplaćeno mu je znači 1/6. To je 150.000 kuna i odlučeno je da se ide u spor kako se ne bi dalje isplaćivala otpremnina. Zašto kažete da su htjeli zataškati? Dakle, možemo li specificirati kome je u HUP-u bilo u interesu da se, dakle, sa gospodinom Jakelićem dogovori sporazumni otkaz ugovora o radu i da on dobije tako visoku otpremninu? Pa ja, gledajte, koliko znam, izvršni odbor je donio odluku da se napravi sporazumni raskid, a koliko sam ja shvatio iz ove naše sjednice, jer to nije bilo baš potpuno jasno, je da je direktor Majetić bio taj koji je odlučio napraviti takav sporazum uz takvu sramotnu otpremninu. Ono što sam isto tako primijetio da je naša predsjednica stalno zagovarala da se o tome ne priča, da se ne ide u javnost, vjerojatno su naknadno postali svjesni da su napravili veliku grešku. Da, vi ste dali i intervju Večernjem listu i ono što sam iščitala, vi ste zapravo posve nezadovoljni aktualnim vodstvom HUP-a. Šime ste točno nezadovoljni? Evo, s jedne strane, dakle, imamo ovu priču o Bernardu Jakeliću, s druge strane imamo i, dakle, kako se HUP postavio u ovoj krizi i kako zastupa interese poslodavaca. Što su zapravo problemi u HUP-u? Pa pogledajte, glavni jedan problem je to što se ne radi po statutu. Kad gledate da je naša predsjednica izabrana na treći mandat protustatutarno, ja sam na to ukazao i htio sam taj problem riješiti unutar HUP-a, međutim i izvršni odbor i ostali dio savjeta su svjesni da to nije po statutu, ali smatraju da ona treba i dalje ostati i da se treba promijeniti statut retroaktivno, što je totalno neprihvatljivo. S druge strane, promjenom statuta žele da nema ograničenja za broj mandata predsjednika, odnosno predsjednice, što je za mene opet neprihvatljivo. Pa ja mislim da su davno prošla vremena kad smo imali doživotne predsjednike. Tako da mislim da nam to nije dobro ni u HUP-u. Jednostavno,
što ljudi kroz dugi niz godina kad vode neku upravo, nekakvu udrugu, onda već dolazi tu do različitih nepoželjnih situacija. Dobro, imate li vi možda ambiciju preuzeti HUP i sami kažete da ste bivši predsjednik, imate li u tom smislu neke ambicije i stvara li se oko vas neka kritična masa koja bi mogla utjecati na to da dođe do promjena na rukovodećim funkcijama u HUP-u? Pa gledajte, ja bih prije svega htio da naša udruga radi o statutu koju smo mi usvojili. Osim ovog problema sa predsjednicom i naš direktor Majetić isto tako protustatutarno je član nadzornog odbora THT-a. Znači, druga stvar... Dakle, samo da vas prekinem, statut dakle ne dozvoljava šta da direktor HUP-a bude u nadzornim tijelima nekih tvrtki? U upravnim i nadzornim tijelima tvrtki koje su članice HUP-a. To je... A kako je onda moguće da unatoč statutu gospodin Majetić, ovako kako vi tvrdite, je član nadzornog odbora HT-a? Znate kako je to moguće? Zato što se meni čini da administracija, znači naša, vodi HUP, a ne mi članovi, i to na način što su i oni tu već 10 godina i nekako mi se čini da su oni navikli da mogu raditi šta hoće. I meni je to totalno neprihvatljivo, a posebno nakon ovog slučaja sa Jakelićem, ja mislim da oni mogu iz HUP-a. Što se tiče ovog pitanja nezadovoljstva, hoću vam reći da udruga iz Dalmacije, udruga malih i srednjih poduzetnika, koja je najveća udruga u HUP-u, udruga informatičara, neke veće članice s kojima sam razgovarao, svi su jako nezadovoljni sa trenutnom situacijom i smatraju da treba doći do promjena. Što se tiče pitanja kakve su moje ambicije, ja nemam ambicije biti predsjednik HUP-a. Ja mislim da je sad došlo vrijeme da na čelo HUP-a dođu mladi, sposobni, obrazovani ljudi koji će Hrvatsku udrugu poslodavaca uvesti, provesti kroz ovu krizu što je moguće bezbolnije, i jednostavno mislim da su ove strukture već tamo predugo i da mora doći do ozbiljnih promjena. Da, kada o tome govorite, imate li na pameti već neku konkretnu osobu ili samo smatrate da iz redova tih mladih i obrazovanih bi trebali doći neki novi kadrovi na čelo HUP-a? Pa nemam ja, znate, sad konkretnu osobu. Ja mislim da je to sad period za konsultaciju članovima naše udruge. I gledajte, pa nije prihvatljivo da jedna osoba bude toliko godina na čelu HUP-a. A i nije mi prihvatljivo da gospođa Deronja, svjesna da je nelegalno izabrana, pristaje i dalje biti u takvoj ulozi. Da, izgleda da je dakle ova afera, odnosno skandal sa Bernardom Jakelićem, otvorio i mnoge druge probleme u HUP-u. Evo, do ove afere zapravo se nije u medijskom prostoru čulo da netko, evo ovako otvoreno kao vi, kritizira zapravo ljude, način izbora i kako se vodi HUP. Pa gledajte, ja kad sam bio izabran 11. godine, bili su stalni pritisci da odem. Ja sam se borio i pokušali smo i napravili smo neke dobre stvari, i mislim da, evo vidite sad nakon 8-9 godina kako je stanje u HUP-u. Ljudi koji vode HUP su ostali tamo isti, mislim na direktora Majetića i donedavno Jakelića, i činjenica je da sam bio u pravu. Kako se HUP u ovoj krizi, evo u kontekstu svega ovoga što govorite o tom lošem vođenju HUP-a, kako se HUP u ovoj velikoj gospodarskoj krizi koja ide paralelno sa korona krizom postavio kada je riječ o obrani interesa poslodavaca, dakle kako se postavio u razgovorima sa vladom? Artikulira li HUP po vama dobro interese poslodavaca? Pa ja mislim prije svega da HUP ne štiti jednako i ne vodi brigu jednako u svim našim članicama. Tu mislim prije svega da je najveća pomoć potreba na malim i srednjim poduzećima, a on je s njima u ratu. Mi veliki ćemo se uvijek nekako lakše snaći. S druge strane, mislim da HUP kaska. Vlada je donijela zaista pravovremeno dobre odluke i mjere za suzbijanje još jače gospodarske krize, ali ja mislim da smo mi u HUP-u trebali već prije toga ići sa prijedlozima, trebali smo biti suport vladi da joj pomognemo i sa svojim nekim idejama što bi trebalo napraviti. Dakle, u samoj izradi mjera smatrate da je HUP trebao biti taj koji bi inicirao neke mjere i dao neku ideju i prijedlog?
Tako je, pa ja sam sad na zadnjoj sjednici pitao koje sad mi imamo pripremljene mjere za pokretanje gospodarstva, što treba vlada napraviti kad prođu izbori. Mi moramo iskoristiti to vrijeme da imamo jasne programe i da pomognemo vladi da se napravi resetiranje države, zapravo da se napravi sve ono što u zadnjih 30 godina nismo napravili. Mislim da je ovo dobar trenutak, mislim da naši sindikalisti, vođe sindikalne također, rade velike greške, oni se ponašaju kao da je situacija ista kao i prije. Ja mislim da ništa neće biti isto kao prije. Čeka nas jedna teška gospodarska situacija koja će cijelo hrvatsko gospodarstvo, a vidjeli ste i svjetsko, dovesti u jednu zaista nezavidnu situaciju. Evo, prije nego što prokomentiramo, kako i sami kažete, tešku gospodarsku situaciju koja nas zapravo tek čeka, zanimljivo mi je ovo što kažete, dakle, vi tvrdite da u HUP-u sada nema nikakve ideje kako reaktivirati gospodarstvo i kako sada, nakon što su mjere popustile, pomoći da se gospodarstvo ponovno vrati u svoje tokove. Pa ja sam imao tako izravno pitanje i odgovoreno mi je da ćemo imati. To znači da nemamo. Razumijem. Evo, kažete da nas tek očekuje velika gospodarska kriza. Kako će se privatni sektor nositi sa njom i što nas zapravo sve očekuje? Hoće li jesen biti vrijeme velikih rezova, otkaza? Hoće li ljudi ostati bez posla? Hoće li se rezati plaće? Govorimo o privatnom sektoru. Pa, znate što, ovaj naš privatni sektor je zaista žilav. Već zadnjih 30 godina prolazimo stalno kroz neke probleme i krize i vidite da smo opstali. Međutim, koliko ćemo opstati, kako ćemo proći kroz ovu krizu sa što manje rana, ovisi od samim nama. Prije svega mislim da tu je jako važna uloga vlade da nastavi sa potporom gospodarstvu, da se ne zaustave velike investicije, nego da se nađe načina kako što bezbolnije i brže pokrenuti gospodarstvo. Vidimo danas iz primjera škola kako je teško vratiti djecu u školu, a zamislite kako je tek teško ponovo pokrenuti gospodarstvo koje je opravdano zaustavljeno. I mislim da je naša velika sreća što smo imali tako kompetentne ljude koji su nas vodili kroz ovu korona krizu, mislim sa zdravstvenog stanovišta, tako da je to možda i prilika da mi kao Hrvatska koja imamo možda najbolju i među najboljom situacijom u okruženju, da možemo čim prije početi sa suradnjom sa našim okruženjem i sa ostalim gospodarstvima. Da, evo, kad kažete da vlada ne smije prekidati investicije i da treba nastaviti sa svojim potporama, evo, kada je riječ o vladinim mjerama, one su donesene 3 mjeseca pa s mogućnošću produljenja na još 3 mjeseca. Hoće li to biti dovoljno zapravo da se spasi gospodarstvo ili kad vlada iscrpi svoje mjere, a neće beskonačno moći pomagati, će zapravo nastati kolaps? Pa znate, ja mislim da vlada je jako dobro postupila, već sam to rekao, sa ovim mjerama. One su spriječali, one su dakle pomogle da ne dođe do otpuštanja, pomogle su da se sačuva likvidnost. Sad mjere trebaju biti drugačije po meni. Mi moramo sada poticati posao, znači moramo kroz investicije, poticanje domaće proizvodnje i domaće potrošnje da bi što više ostalo u našoj zemlji, moramo pokrenuti reforme. Ja mislim da ova vlada ima sposobnosti i znanja da napravi reforme, međutim, da bi uspjela u tome, ja mislim da je tu jako važna uloga svih socijalnih partnera, pa bio bi se usudio reći čak i opozicije nakon izbora. Da, dobro, određena rezanja, iako ste rekli da sindikati rade greške, oni naravno štite interese svojih članova, što je potpuno legitimno, očekivano i logično. Međutim, očito će na jesen uslijediti i prilično veliki rezovi kada je riječ o javnom sektoru. Jesu li oni po vama nužni? Pa gledajte, ja mislim da nismo mi poslodavci adresa na koje bi to trebali postaviti pitanje. Ja mislim da će se to propitkivati sad baš kroz ove predizborne kampanje i to je na vladi koja će zasjesti poslije izbora. Ono što mi poslodavci očekujemo da vlada bude učinkovita, brza i kompetentna. Imali smo kompetentne ljude sad u korona krizi pa smo prošli možda među najbolje u Europi. E sad očekujemo da takve ljude imamo i u gospodarstvu.
Dobro, vidjet ćemo, izbori su na vratima. Kako će se formirati nova vlada i ko će biti ljudi koji će voditi financije i gospodarstvo? I evo samo još jedno pitanje za kraj. Kako je vaša Nexe grupa, odnosno kako za sad prolazi u ovoj krizi? Je li možda već bilo nekih otpuštanja, rezanja plaća ili ste uspjeli zadržati sve radnike i njihove plaće? Sve smo radnike zadržali, nemamo nikakvih otpuštanja. Imali smo zaista dobra 4 mjeseca kad je u pitanju cement. U ovom dijelu cigle i crijepa je bilo zaostajanja. Mi smo radili projekcije. Mi mislimo da ćemo negdje imati oko 8% pad na ukupno na ovoj godini. Ono što mi očekujemo da će do značajnijeg pada doći u 3. kvartalu sljedeće godine, kad se ovi ciklusi investicijski koji su započeti zaustave, a sigurno će biti puno manje investicija ili će biti puno manji bruto domaći proizvod, bit će manje novaca. Znači, mi u Nexe grupi radimo ozbiljno na restrukturiranju dodatnom, radimo na energetskoj učinkovitosti jer nama je energija najveći trošak, tako da bi se što kvalitetnije pripremili za naredni period koji će, vjerujte mi, biti jako bolan. Ja mislim da i ostatak gospodarstva, ako se bude tako ponašao i ako naša vlada uspije na taj isto način presložiti našu državu, ako će biti pad gospodarstva, mora biti onda i manje novca za javni sektor. Jednostavno ne možemo mi kroz mali sektor imati veliku državu. Ako imamo dobre uvjete, onda će naše gospodarstvo rast, a nama treba gospodarstvo koje kontinuirano raste. I ako imamo gospodarstvo koje kontinuirano raste, imat ćemo novaca i za javni sektor. Gospodine Ergović, puno vam hvala na ovom razgovoru za Studio Uživo N1. Hvala i vama.